Mi smo danas podržali sva izvješća o napretku koje se odnose na Hrvatsku i susjedne zemlje, dakle i na Srbiju, i na Crnu Goru, i na Kosovo, i na Makedoniju. Želimo podržati njihov europski put. Prije svega smo zadovoljni da je većina amandmana koju je Hrvatska delegacija Europske pučke stranke, dakle HDZ-a i HSS-a predlagala, uvrštena u ove rezolucije. Tu bih posebno istaknuo rezoluciju o Srbiji, gdje su istaknuta i pitanja zaštite manjinskih prava, poštivanja sporazuma sa susjednim zemljama, pitanje nestalih osoba, referenca na onu raniju rezoluciju Europskog parlamenta o slučaju Šešelj, a evo uspjeli smo danas na ovome glasovanju uvrstiti po prvi puta i internacionalizirati na taj način pitanje spornoga srpskog zakona o širenju jurisdikcije na druge države bivše SFRJ. Mi smo čuli od resorne ministrice srbijanske vlade da njima ne odgovara prihvaćanje tog amandmana. Što vi procjenjujete, što bi se sada moglo događati? Očekujete li vi da ovaj amandman utječe na mijenjanje legislative u toj zemlji? Dakle, prije svega moram priznati da je ovo bila jedna vrlo velika i prilično dinamična političko-parlamentarno-diplomatska bitka koja se odvijela proteklih dana. Amandman koji je uvršten na prijedlog Europske pučke stranke i našeg kolege izvjestitelja Davida McAllistera ima nekoliko poruka. Dakle, najprije on po prvi puta markira da sa tim srpskim zakonom iz 2003. koji se počeo na ovaj način koji Hrvatskoj apsolutno je neprihvatljiv primjenjivati 2010. postoji određeni problem i Srbiju se u duhu dobrosusjedstva i regionalne suradnje poziva da ga razmotri. I to da ga razmotri u suradnji sa susjednim državama i uz potporu Europske komisije. Na taj način otvorili smo politički prostor, prije svega povjereniku Hanu, koji je zadužen i za susjedstvo i za pregovore o proširenju, da u sljedećim mjesecima u jednom tijesnom dijalogu sa srpskim vlastima uz uzimanje u obzir opravdanih očekivanja i zabrinutosti Hrvatske, ali i drugih država bivše SFRJ, nađe rješenje da se sporne odredbe, a to su članak 2 i članak 3 ovog zakona, izmijene. Mislim da je ta ključna politička poruka danas ostvarena. I samo za kratko možete, ne znam jeste li čuli, vi ozno vjerojatno jeste da je slovenska zastupnica iz redova SDA, gospođa Frojova, kazala da je žali što je Hrvatska ovo koristila za bilateralna razračunavanja. Pa ne bih htio govoriti o svim slovenskim zastupnicima, nego samo o kolegici Fajon u ovom trenutku. Mislim da je ona pokazala u jučerašnjoj raspravi, a i svih proteklih dana, da ne razumije razliku između instituta univerzalne jurisdikcije u kaznenom pravu. Dakle, univerzalno znači da se nešto odnosi na cijeli svijet, ali se odnosi komplementarno. Dakle, ona se primjenjuje na najteže ratne zločine samo ako oni negdje nisu procesirani. Ovo što Srbija sa ovim zakonom ide je selektivna, hibridna, teritorijalno ograničena, proširena jurisdikcija na zemlje bivše SFRJ, koja dovodi do pravne nesigurnosti hrvatskih državljana i mi kao članica Europske unije ne želimo dopustiti 2015. da nam država kandidat šalje poruku mi ne vjerujemo u vaš pravni sustav i zato moramo imati zakonski okvir da mi djelujemo na vašem teritoriju prema vašim državljanima neovisno da li su oni počinitelji ili žrtve. Pri tome želim jasno istaknuti, mi apsolutno nismo protiv izbjegavanja nekažnjivosti. Dakle, mi jesmo da se svi zločini procesiraju, ali da se jasno znaju nadležnosti. Hrvatska je u procesu pregovora sa Europskom unijom, poglavito oko poglavlja 23, postigla takve reforme, osnovala 4 posebna suda koji su se bavili ratnim zločinima, procesirala između ostaloga i pripadnike vlastitih oružanih snaga i u tom pogledu je vjerodostojan. Zato želimo da se sa ovom političkom porukom koju smo danas ostvarili riješi problem i da pomognemo rješavanje i slučaja Veljka Marića, a da izbjegnemo slične slučajeve u budućnosti.